smanjiti siromaštvo djece u Crnoj Gori? Istraživanja koja su vršena na prostoru Evropske unije, gdje se inače velika pažnja posvećuje borbi protiv dječjeg siromaštva, konsekventno i dosljedno daju dva nalaze. Prvi nalaz je taj da onaj koje djetinjstvo proveo u siromaštvu kasnije vrlo vjerovatno postaje siromašni odrasli. A drugi nalaz kaže da se siromaštvo u okviru porodice prenosi transgeneracijski sa starijih generacija na mlađe. Također još jedan nalaz istraživanja koja su vršene u Europskoj uniji kaže da što je veći stepen obrazovanja pojedinca ili porodice, to je manji rizik da će taj pojedinac ili ta porodica zapasti u stanje siromaštva. Kada je u pitanju borba protiv siromaštva djece, ja vidim tu dva moguća pravca djelovanja uvažavajući ovo što sam upravo rekao. Prvi mogući pravac djelovanja jeste da se osnažuje roditelji djece koja su u riziku siromaštva, da se uključe aktivno na tržište rada i da se obezbide što bolje plaćeni poslovi. A drugi vid borbe koji vidim protiv dječjeg siromaštva jeste da se ovoj djeci daju određene prestacije u vidu finansijskih naknada ili čak stipendija kako bi mogli da što potpunije prođu proces formalnog obrazovanja i da realizuju svoje kapacitete do kraja kao i svi ostali građani Crne Gore.